I znači kako to obično bude, voziš se s biciklom, sve super. I onda kad ti najviše treba, kad negdje moraš ići, onda ti pukne guma. I bez veze ići u neki bike servis, zato što će vam tamo naplatit. Uz par osnovnih alata se to može sve doma napraviti. Znači, prvo okrenem bicikl naopačke, francuski ključ, veličina 15 i odšerafim. I ove male stvarčice su vam isto važne. Ja ne znam kako se ovo zove, to je alat za skidanje ove vanjske gume sa kotača baš. I to, dakle, odite u bilo koji bike shop ili negdje, imate onako cijelu kao malu kutijicu za popravljanje guma za neku smiješnu cijenu. I prva stvar je odšarafiti ovu zaštitu. I dakle sada zarijemo ovaj, evo ga. I skinete cijelu gumu. Sad izvadite, dakle, zračnicu, napušete je, tek toliko malo, da otkrijete gdje curi. Kažu da je to najbolje napraviti tako da se stavi u lavor pun vode, meni se to ne da radit. Ja slušam i gledam di mi curi, čujete kako pišti. Ovo sve što sad koristim zapravo bi trebali dobiti u tom kao malom setu za popravljanje guma. Vidite, ovo hrapavo je. To mjesto gdje je rupa zgrebete da se ljepilo bolje primi. Uzmite ovo, to je kao praktički kao flaster za zračnicu. Uzmite ljepilo, namažete područje gdje vam je rupa i namažete ovu zakrpu i pustite da stoji nekak 5 do 10 minuta da se malo ljepilo posuši. Nije bitno samo da bude na suhom. Sad kad se ljepilo malo posušilo, mora tako stajati. Stisnite onako kako spada da se to dobro uhvati. Vratite zračnicu u vanjsku gumu i sad nam je ostalo još samo da vratimo gumu na kotač. Evo, sad je jedna strana skroz unutra i sad treba staviti drugu stranu još. Lakše vratite nazad se. Evo ga. Guma je na mjestu i sad su još matice na redu. I to je to. I jedino što još trebate napraviti je napumpat gumu do kraja i ići se voziti.